Dakle, strategija. Nema dobrih izbora bez dobre strategije. Oglašavanje nije strategija. To prva stvar. Dakle, možete imati fantastičan oglas, ali koji ne radi. Dakle, koji je lijep i ništa. Takvih kampanja je bilo jako puno i strategije su danas jedan od najvećih problema političkog marketinga, političke komunikacije u Hrvatskoj. Domet kampanje, dakle to je prvo što ljudi pitaju i što dakle se trebamo zapitati, koliko je uopće domet kampanje. Mi ćemo danas govoriti o izbornoj kampanji, ali ćemo govoriti i o predkampanji. Predkampanja je period koji vam je zapravo puno važniji od kampanje. Sama kampanja je vrhuna cijelog procesa. I u kampanji se ponekad, ali rijetko, stvari mogu bitno promijeniti. Poanta je da mi zapravo moramo napraviti strategiju da bi znali komunicirati u predkampanji, to je sad, dakle to je period u kojem smo trenutno, kako bi onda u samoj kampanji, onom službenom periodu kampanje, dakle, briljirali, stavili samo krunu na tu našu komunikaciju. I zapravo danas bi ja pokušala govoriti o tome, dakle, kako ćete slagati sad kampanju koja vam dolazi, ali i kako ćete komunicirati sad. Dakle, šta možete raditi, kako možete dignuti svoje ljude, kako mobilizirati birače, kako komunicirati s medijima. Jer na kraju krajeva sad u ovom periodu, dok kampanja još nije počela, vi imate nešto prostora da gurnete, dakle, svoju priču u medije, svoje kandidate i što je najvažnije, svoje poruke. Pitanje, ako vi dobro definirate poruku, vi ste napravili 80% svoga posla. Pritom poruka nije slogan, poruka je cijela vaša priča u kampanji, to je vaša poruka. Znači ovako, ja vas samo molim onda da kad krenete samo da objasnite dakle, šta ste pokrili, ko vam je kandidat i da nam date te neke temeljne inpute. Izvolite. Mi ćemo kratiti. Evo dakle, naš kandidat dobije sjedi s nama, to je gospođa Marić, on je kandidat za gradski četvrt podsused Grače. Mi smo istakli jedan od temeljnih problema, ne samo u gradu Zagrebu. A pa kandidat za što? Za gradsku četvrt. Aha, to nam je realno stanje. Znači, odmah tu je, može odmah ići. Dobro, znači, istakli smo ključni problem, to je problem pitke vode u gradu Zagrebu, odnosno stanovnici podsuseda Grače nemaju pitku vodu, što je nevjerojatno za situaciju u 21. stoljeću. Mnoge regije u Hrvatskoj obuhvaćaju isti takav problem, pa eto mogu koristiti ovakvu jednu našu platformu. Mi smo naravno pod točkom 1 izradili stožer, podijelili zaduženja, call centar, znači sve ono strukturno što ide, sada ne obrazlaže, vjerojatno smo svi gladni. Plan događanja, znači događaj i medija, plan komunikacije s medijima, tako dalje. Koje kanale ćemo koristiti? Sve znači od vrata do vrata, posebno je to karakteristično za tu četvrt, koliko ste rekli, 100 kućanstava, znači negdje od 400 stanovnika. Društvene mreže dosta su zastupljeni i mladi, znači Twitter, Facebook, MySpace i svi ostali kanali kojima se može komunicirati. Posebno smo se bazirali na YouTube. Zašto YouTube? Sirovi materijali, sirovi filmići daju dojem da se radi o stvarnim situacijama, odnosno o stvarnim elementima. Mediji, radio, televizija, znači razraz samog medija plana kako on ide, to je to gospođa Marić ima već sve to razrađeno. Ako vas zanima, možemo nam malo kasnije o tome reći. I sad točka 3, kreativna rješenja. Naš temeljni naslov i ono s čime bi mi izašli, bilo bi jedna eto poznata rečenica. Teče i teče jedna kap. Svi znate da je u gradu Zagrebu izgrađen veliki pročišćavač vode, utrošeni su ogromni milijuni poreznih obveznika, no međutim građani koji pripadaju gradskoj četvrti tu pitku vodu nemaju. Da bi to bila jedna odlična platforma za izradu same kampanje, eto mislim da bi možda se i ovim ostalima moglo istaknuti kao potencijalni problem. Pa nekako smo imali zadatak da mi napravimo tu neku final race za tu kampanju, pa sad se ja neću gubiti onim, naravno da smo imali i stože, da je to napravljena pred kampanje, predstavljanje i poruke smo smislili i to je nekako sve odrađeno. Znači nekakva krovna pozicija da je Kraljevica odlično mjesto za život i za buduće nekakve rezidencijalne zone, s obzirom da se grad negdje mora širiti. A to će biti odlično prometno povezano sa samim Rijekom kao nekim centrom. S obzirom da se on u svom predstavljanju uvijek prvo predstavi kao uspješan,
kao uspješan gospodarstvenik, književnik, pa tek onda političar. Znači, on ide direktno za dobrobit ljudi u gradu Osijeku. Dobimo nekakvu prilike sliku što ljudima najviše je značajno, što je najviše treba u toj cijeloj kampanji.